Slijedi odavanje počasti i dubokog poštovanja polaganjem vijenaca za sve poginule branitelje koji su svoje živote utkali u stvaranje jedine nam domovine Hrvatske. Pridržavamo svih propisanih epidemioloških mjera kako bi zaštitili jedni druge. Ako se, gospodine, grijeha budeš spominjao, gospodine, tko će opstati, ali u tebe je praštanje da bismo ti služili. U gospodina ja se uzdam, duša se moja u njegovu uzda riječ, papaja. Ako se, gospodine, grijeha budeš spominjao, gospodine, tko će opstati, ali u tebe je praštanje da bismo ti služili. U gospodina ja se uzdam, duša se moja u njegovu uzda riječ. Anđeli vas poveli, primite duše njihove, podnesite ih pred lice. Koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje. Kako vam je ime i prezime? Vilim Benz. Jeste li vi u službenom protokolu? A trebali smo biti, ali nažalost neko je to zaboravio. Jel znate da je predsjednik Milanović došao u Zadar, ali se okrenuo kada čuo da će u protokolu biti obilježena? Pa on se okrenuo i bacio nas u smeće davno. Prve je pitao, možda je trebao biti protokol. Zna se ko je bio i 91. i 93. i 95. Ali, tako da nema tu nikakvih problema. Ako se neko srami ovoga HOS-a, crne uniforme ili šare uniforme, to nas nije briga. Slobodno more put priko grance i koja će najdelje u Australiju otići u Kanadu. Da, ali pitanje je to, dakle, Milanović se okrenuo iz razloga... Pa što je njegov problem? Da. Nije to naš problem. Saslušajte što želi kolega pitanje. Dakle, pod opravdanjem da ste vi dio službenog protokola i da on ne želi sudjelovati u protokolu u kojem je službeno... Točno tako. Jeste li vas stavili u protokolu? Točno tako. Ili kako? Ne. Evo, mi smo... Ante Bagaba Knez, tajnik udruge HOS-a Zadar. Službeno smo u protokolu kao svaka udruga iz Domovinskog rata. Znači, prilikom dolaska ovdje, točno nam je rečeno, ljudi koji su u protokolu idu na polaganje vijenaca. Ja osobno sam u protokolu, imenom i prezimenom, znači i moj predsjednik je u protokolu. Znači, mi smo u protokolu kao sve udruge Domovinskog rata. Gospodin predsjednik, ako nije dostojan doći među nas branitelje, pokloni se žrtvama Maslenice i svih vojnih redarstvenih akcija, takav nam ne dolazi. Niko nije ni spriječen, niti je kakvo vrijeđanje prema gospodinu predsjedniku bilo. Kao naši
braća koja su ginula na ovim područjima iz ostalih gradova, Koprivnice, Splita i ostali, oni su došli, bili su tu sa strane kao svi normalni građani. Znači, nikakvo vrijeđanje nije bilo, nikakav plan, protokol je prošao kako je prošao točno. Na naše iznenađenje, kad smo počeo protokol i vidjeli smo da gospodina predsjednika nema, sramota. I sva javnost nek zna, hrvatske obrambene snage su branitelji Domovinskog rata i bit će uvijek u protokolu, u svim protokolima. Kako smo bili 91., 92., 95., tako i sada. Tako da nemojte laži, neistine širiti, a gospodin predsjednik nek dadne izjavu, nek dođe preda me, nek mi kaže da mu ovo smeta. Ja ću mu reći razlog. Ja sam i sva moja braća pod ovim znakom krv prolili. Hvala vam. Samo ne još, ne još. Mila si nam ti je vino, mila kuda si planina, ale svijetu reci da svoj narod Hrvat ljubi. Ponovno su prometno povezani jug i sjever Hrvatske. Kada su prije 25 godina pisati povijest. Narod koji nema svojih junaka, nema svoga ponosa, nema duha, nema svoje duše. A onaj tko je ispunjen duhom, ispunjen je snagom svemira. Maslenica, kako pripadnicima Hrvatske vojske, tako i pripadnicima MUP-a i svih oni koji su dali doprinos u tome da pre svega izvedemo jednu operaciju koja je, osim što je povezala sjever i jug, dala jednu povijesnu pregnaciju, ja bih rekao, za sve one operacije kasnije koje bi dobile snagu za cjelovitost, odnosno osvajanje hrvatskog teritorija na način da imamo danas slobodnu, neovisnu državu i da uistinu treba ovaj događaj postati kao takav. Ako me pitate za sam događaj, gledajte ovako, imate službeni protokol. Prema riječima organizatora pojavili su ljudi koji nisu bili dio službenog protokola. Ja nikada nisam cijenio samovolju, pa tako neću činiti sada. A prema riječima svih onih hrvatskih branitelja s kojima sam i ovo sada prokomentirao, samovolja je nešto što je koštala mnogo situacija, pa i u samoj Maslenici ljudske živote, kasnije nas je koštala i u nekim drugim operacijama da smo u međunarodnom svijetu skoro došli nekakve momente koji su nanijeli jednu sjenu na kompletan Domovinski rat. Tako da ću s tim riječima završiti ovaj svoj komentar. Želim da današnji dan postane u sjećanju za sve hrvatske branitelje, sve njihove članove obitelji,
na jednu zahvalu prema svim onima koji su dali svoje živote i sve ono ostalo što je doprinulo hrvatskoj slobodi. Da te pitate ove ljude, koliko ja znam, prema riječima organizatora, ispred svake udruge je pozvan jedan, znači pripadnik, a ti su ljudi bili u službenom protokolu.